Možete raditi mrtvo dizanje sa bučicama, naravno da nećete moći velike težine, ali opet postoje neke prednosti što možete raditi. Znači ako sad uzmem moje dvije od 15 kila, znači mogu raditi do sredine potkoljenica i gore. Mogu raditi možda sa strane i gore, ali u pravilu će ići ovdje. Ono što je jako dobro, možete raditi sa jednom rukom ili sa dvije, one and a half stance, znači sa jednim i pol korakom tu. Dobro je za rekreaciju, dosta ljudi se ne osjeća ugodno kod šipke, osjećat će se ovdje, ideš dolje. Možete vidjeti sa bočne strane, znači tu smo, okrenem nogu, tu sam. Recimo, to je varijanta koja je ugodna. Možete raditi ono što sam rekao, mrtvo dizanje na ravne noge, stiff leg deadlift i straight leg deadlift, gdje radi više zadnja loža, sa bučicama je još lakše. Ili potpuno zaključena. I postoji varijanta koju dosta koriste u sportu, znači jednoručno jednonožno, ali za rješavanje nekih disbalansa, znači tu ste i sad idete sa jednom nogom dolje i onda gore. Možete si staviti ruku tu sa strane da budete stabilniji, jer kažem, često puta nije problem sama vježba, ali je problem ravnoteža. Ideš tu.